Usivši od njega, da primimo mir koji je potreban svima nama, jer u miru, istinskom miru, sadrži se istinski život. Život ako nema mira, to nije život. Zato je Gospod naš Isus Hristos, vaskrsavši iz mrtvih, pozdravio sve nas tim pozdravom mira, mira vam. Ukazujući na taj novi temelj našeg života, a taj temelj je On, zajedno sa Otcem i Svetim Duhom. Trojica, sveta, nerazdjeljiva, jednosušna, životvorna. I mi, braći i sestre, krštavajući se u ime Svete Trojice, mi svoj život temeljimo na tom kamenu, nepokolebljivom kamenu, krajugaonom kamenu koji je Gospod naš. A sve to činimo, obzirom da se radi o jednom procesu, sve to činimo kroz našu svetu vjeru, pravoslavnu i crkvu Hristu. I ova sveta liturgija, ona nije ništa drugo nego utvrđivanje našega života, našega uma i umovanja, našega srca i osjećanja, naše volje i naših djevanja na tom nepokolebljivom kamenu. Vidite ova svetinja, kako je to čudesno, a opet jasno. Ona je utvrđena vjerom naših svetih predaka i Božjim blagoslovom, blagoslovom Svete Trojice, kome ovaj hram i svi hramovi, ali ovaj, kažemo, posebno i jasno izraženo, tom vjerom utemeljiše ovu svetinju i pogledajte kako je ona snažna, kako je moćna, kako je nepokolebljiva. A mnogo toga je udaralo na nju. I evo je i evo nas u njoj, okrijepljeni njenim svjedočenjem da kad zidamo na tom temelju, na blagoslovu Božijem, onda je sve naše nepokolebljivo. Evo vidite i ove naše svetitelje. Evo je i ravnoapostolna tekovina. Temeljila svoj život na evanđelskoj propovjedi, povjerovala svetom apostolu Pavlu i rekla: ja ću tako, neću da dijelim svoj život na svjetlost i tamu, na istinu, na laž, nego ću svim svojim bićem da se oslonim na to što propovijedaš, sveti apostole, evo svim svojim bićem vjerujem i dajem se kroz tu vjeru onome u koga vjerujem, dakle u Hristova pločnog i vaskrskoga, i gle, kako je moćna, kako je nepokolebljiva. Evo i čestice njenih moštiju, pa zrači tim životom i projavljuje tu silu.
i sveta braća Kozma i Damjan, i sveti mučenici Sevastijski, naš iguman Serafim, i prije svega naš ravno apostolni Sava. Evo ovaj sveti čivot, mnogi to ne znaju, ni mi do skora nismo znali da je u ovom svetom čivotu, jako skromnom po izgledu i materijalu, ležalo njegovo svećeno tijelo sve dok ga ne spališe. Po Božijem promislu, radi veće njegove slave i našeg dubljeg utemeljenja, na Vračarođe mu niče onaj predivni hram kojim se danas ponosimo pred licem svih naroda. Dakle, braći i sestre, i sami smo pozvani da ne dijelimo svoj život, da ne pravimo nekakve haotične mozaike. Pa smo i tamo, a onda ispada da nismo niđi. Nego da mobilišemo svoje životne energije, snagu uma, volje i srca, i da to sve ugradimo i posvetimo Bogu našem kroz svetu liturgiju. Kažemo tvoje od tvojih. Mi ništa ne smatramo svojim, a sve prepoznajemo kao Boži dar, pa i moj život, i moje vrijeme, i moje darove, i moje sposobnosti, sve što imam, imam jer sam od Boga primio. A posebnu vrijednost, to što imam, zadobija kad ga Bogu prinesem, kroz crkvu. Bez ostatka, sav život svoj, kako nas poziva i Sveta Crkva, Hristu, Bogu, da predamo. Imajući ovakve svete hramove, svete manastire, a naš narod je jedan od najbogatijih naroda u tom pogledu, mi imamo mogućnost da se posvećujemo. Zato da se potrudimo da naša vjera ne bude mlaka vjera, te polovično. Čuli ste Gospoda danas u Svetom Evanđelju. Vrlo ozbiljno podsjeća, vrlo se, da znamo da će se i On nas podreći pred Otcem svojim koji je na nebesima. A svaka polovičnost, svaka mlitavost i mlakost po pitanju vjere, po pitanju spasenja, to im je kao odricanje. Gospod je zahtjevan. On traži srce. Daj mi srce svoje. A u srcu je sav život. On traži svog čovjeka, sav život svoj, ne da bi nam ga otrao, nego da bi ga osveštao i osveštano vratio. Da bude besmrtan. Da ne traje 15-20 godina ili u nekoj varijanti na tezanju 90 sa sve aparatima, nego da udahnemo taj dah božanski i da živimo vječno kao što žive i svi ovi svetitelji izobraženi na ovim svetim zidovima ove svetinje. Da koristimo to, braći i sestre, evo i vi u ovom gradu imate tu mogućnost imati i ovaj sveti manastir i ove druge hramove, pa da se posvećeno trudimo i predajemo ovim žrtvenicima. To je mjesto na kome treba da se prinosimo Bogu na onaj visokoduhovni način, kroz svetu tajnu, kroz svetu molitvu, kroz svetu vrlinu, a sve vozglavljeno svetom i božanstvenom liturgijom, pa da se dostojno pričašćujemo svetim tajnama i da već ovdje za života osjetimo, a sveti oci kažu da je to mnogo važno da se već ovdje osjeti, i to dobro da se osjeti i doživi, da mi vaistinu živimo vječnost koju nam je Gospod donio i predao, i evo imamo u Svetoj Crkvi
i u svetoj božanstvenoj liturgiji. To su sve ozbiljni razlozi da budemo zahvalni, duboko blagodarni i nepokolebljivo spokojni i mirni i da ostalo vrijeme života svoga u miru i pokajanju provedemo i dostojno dočekamo drugi dolazak, najavljeni i sve skoriji drugi dolazak Gospodnji, pa da zajedno sa svima svetima u Carstvu Nebeskom kroz svu vječnost proslavljamo svim svojim srcem Boga našeg, Oca i Sina i Svetoga Duha, Trojicu, jednosušnu, životvornu i nerazdjeljivu. I evo, sa ovoga mjesta i gore iz gornjeg Jerusalima. Amin Bože. Amin.